Realizacija vodosnabdjevanja zaseoka Škomlići za ovdašnje mještane je od velikog značaja jer su problem sa vodosnabdjevanjem imali tokom cijele godine, a naročito u ljetnom periodu. Škomlići su jedini zaseok u mjesnoj zajednici Ričica koji do sada nije bio spojen na vodovod. Projekat se finansira kroz program utroška sredstava vodnih naknada Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zeničko-Dobojskog kantona. Ljudi se radi o projektu vodosnabdijevanja zaseoka Škomlić. Oko 33 domaćinstva su se prijavila kao potrošači da će se priključiti na ovaj vodovod. Ovaj vodovod se radi već dvije godine. Od Kraljeve Sutjeske smo izmijenili cjevovod, pumparu, izmijenili pumpe u pumpari i sad preostalo još ovdje da se uradi napajanje Škomlića i to je sad baš aktuelno. Od prije tri dana smo počeli raditi vodokom izvodi radove. Evo vidite, nešto su već uradili. Ovaj projekat finansira iz vodnih naknada, se finansira iz kantona i on je vrijedan otprilike negdje oko, ne znam tačnu cifru, ali oko 350.000 maraka i ovo je kao završna faza. U narednom periodu planirana je rekonstrukcija postojećeg bazena posljednje faze kojom bi projekat vodosnabdjevanja, a koji se realizuje već dvije godine, bio završen. Pa ovi zaseoci dole, Kevilji, Mahala, Roje, Kolići, su pokriveni vodom i mi trošimo već tu vodu. Škomlići nisu imali ovu vodu i on će vjerovatno sad završetkom ovoga početi da se priključuju. Znači još je ostalo samo da priključke ljudi, vjerovatno će uplaćivati, kako će to ići, ne znam, tako, tačno tehniku. Ali uglavnom on će početi da ispajaju i vjerovatno će ići u upotrebu ove vode. Paralelno s ovim projektom u mjesnoj zajednici se realizuje i projekat izgradnje javne rasvjete u nekoliko zaseoka. Pa trenutno je aktuelna javna rasvjeta u zaseocima Kevilji, Mahala, Roje, Kolići. Stubove su nedavno postavili, 26 stubova, nešto sijalica. Uglavnom ovo dana je aktualizirano i to, postavljaju se sijalica i treba da se dobije neka upotrebna dozvola i da idemo ka završetku toga. To je to. Isto tako je aktuelno sada utrošak sredstava za sanaciju putne infrastrukture, tako i to će se možda uskoro raditi, ne znam tačno koji dan, ali ubrzo će se raditi to. Mjesna zajednica Gornja Ričica jedna je od najaktivnijih mjesnih zajednica na području općine Kakanj. Aktivnosti koje realizuju na poboljšanju infrastrukture i uslova života održavaju se uz koordinaciju, pomoć i podršku općine Kakanj, ali i viših nivoa vlasti. Samo zajedničkim radom, međusobnom saradnjom i djelovanjem može se doći do željenih rezultata, poručili su iz ove mjesne zajednice.